ja moram za korakiju preko. Ne, meni je dobro. Sina i Duha Svetoga. Amen. Mir vama. Draga brate i sestre, da zahvaljujem rektoru ove crkve. Pridružujem se pozdravima koje je on uputio kako župniku, tako i svima vama. Pa na početku mi ćemo, kao što je rečeno malo prije, najprije blagosloviti ove vitraje koje nas posjećaju na te velikane duha vjere, koji su doista lijepo izrađeni, potiču na pobožnost. Pa dao dragi Bog da upravo oni pomognu nama dok ih gledamo, da ih možemo slijediti u svome životu. Dakle, vitraji su čast svetog Josipa, svetog Franje Saleškoga, svete Ivane de Chantal, svete Marije Margarite Alacoque i blaženog Alojzija Stepinjica. Danas izlažemo upravo njina javno štovanje, ovi traje. Ovom prilikom, braće i sestre, obavit ćemo obred koji blagoslovljamo Boga. Stoga je potrebno zato se i prije raspoložiti prije svega svoja srca, te se razumijevanje i prisustvovanje slavu. Majka crkva na vjernicima izlaže slike svetaca na javno čašćenje zato da imamo pred očima one koji su Krista vjerno slijedili. Sišta govori Gospodin, to
bude jeo od ovoga kruha, živjeće uvijeke. Kruh koji ću ja dati, tijelo je moje, za život svijeta. Sestre, vidim da je malo vama vruće, ja sam bio prije 15 godina u Australiji za Božić. Ali časne sestre, dragi oče i majke, dragi mladi, draga djeco, neposredni povod današnjeg blagdana je mistični doživljaj redovnice svete Julijane iz Riježa u Francuskoj, koja je 1209. godine imala viđenje na temelju koje je shvatila da Bog traži posebni blagdan tijela Kristova. I biskup iz Riježa uveo blagdan za svoje biskupio, a kasnije papa Urban VI uveo ovaj blagdan za opću crkvu. I sa svima svetima koji su živjeli u tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, tvome Sinu. O Kristo, i s Kristom i o Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova.
Draga braće i sestre, ovom svečanom procesijom pronosimo presvetni sakramenat, tijela i krvi Kristove našim mjestom, da mu iskažemo javno štovanje. U tom sakramentu među nama je trajno prisutan Spasitelj Isus Krist. Ovom pobožnošću mi javno ispovjedamo vjeru u prisutnost tijela Kristova pod prilikama kruha. Mi mu se klanjamo i zahvalimo za dar njegove prisutnosti među nama, priključimo se stoga svi ovoj poklonstvenoj molitvi. U ono vrijeme reče Isus mnoštvu: ja sam kruh živi koji je s neba sišao. Tko bude jeo od ovog kruha, živjet će uvijeke. Kruh koji ću ja dati, tijelo je moje za život svijeta. Židovi se na to među sobom prepirahu: kako nam ovaj može dati tijelo svoje za jelo? Reče im stoga Isus: zaista, zaista kaže vam, ako ne jete tijela Sina čovječjega i ne pijete krvi njegove, nemate života u sebi. Tko blaguje tijelo moje i pije krv moju, ima život vječni, i ja ću ga uskrisiti u posljednji dan. Tijelo moje kao zemlja suha, žedna, bezvodna. Gospodine, ti si nazočan u presvetoj Euharistiji. Čvrstom vjerom prihvaćamo otajstvo tvoga tijela i krvi. Klanjamo ti se, Kriste, i slavimo te. Svetoga Evanđelja po Luki. Slava tebi, Gospodine. Gospodin uspravlja prignute, Gospodin ljubi pravedne. Hvali dušo moja, hvali dušo moja, slavimo, mi se svaki puta pridružujemo toj žrtvi, u nju uključujemo svoje duhovne žrtve, te postajemo dionici Kristova spasenja. I Euharistija poslije mise u našim svetohraništima nastavlja Kristovu žrtvenu prisutnost i nas trajno pridružuje njegove žrtvi. Stoga proslavimo živom vjerom i s poštovanjem Kristovo tijelo,
koje je kao žrtva za nas predano. Jednome kruhu tijela Kristova, svi koji ga blagujemo, postavimo jednim tijelom. I ova pobožnost upućuje nas na priče s tijela i krvi Kristove. Zato i štujemo tijelo Kristovo, da bismo ga dostojno blagovali, te po njemu postali jedno s Kristom i jedno međusobno. Dušom tijelom je sam tvoj.